Svetosavska akademija Budva 2023. godine. O pojmo, pojmo, radosno savi. Svetosavska akademija Budva 2023. godine. Svećeni mitropolite Crnogorsko-primorski Joanikije, poštovani predsjedniče opštine Budva, gospodine Boženoviću, poštovani predsjedniče Skupštine opštine Budva, gospodine Jovanoviću, uvaženi predstavnici opštinskih ustanova, časni oci sveštenici, prepodobni monasi i monahinje, draga braćo i sestre, draga djeco, dobrodošli. Kao niske bisera i kao kolo širom cijeloga svijeta gdje god se srpski piše i zbori i gdje god je srpska duša koja, kako kažu pjesnici, nižu se svečane akademije i proslave u čast onog najvećeg i najboljeg iz našeg roda, Svetog Save. Tako se i Budva danas uhvatila u ono njegoševo i brankovo svetosavsko kolo, koje i jeste naša otadžbina i koje je nešto najljepše i najsjajnije što srpski narod ima. Najprije pozivamo visokopreosvećenog mitropolita Joanikija da pozdravi i blagoslovi sve nas i ovo večerašnje svetosavsko sabranje. Pomaže Bog svima i srećan vam praznik, radosni praznik Svetoga Oca Save, prvog arhijepiskopa srpskoga. Sveti Sava je radi Boga, radi imena Božjega i njegove slave, napustio ovaj svijet, ovu otadžbinu, svoju otadžbinu, svoj roditeljski dom i cijelo svoje biće posvetio Bogu. I svoju dušu, i svoje srce, svoj um, i svoje tijelo. Stavio u službu Boga živoga. I na takav način, podvizavajući se veoma strogo na Svetoj gori Atonskoj, a kasnije u manastiru Hilandaru, on je dostigao takav stepen vrlina, duhovnosti, da je postao sasut blagodati Svetoga Duha, organ Svetoga Duha i riječi Božije. I udostojio se da postane prvi srpski arhijepiskop. I vidimo da njegovo napuštanje roditeljskog doma i svoje otadžbine da je bilo po Božjem promislu. On se vratio svome otačastvu kao apostol Hristov. Naučio se duhovnosti, molitvi i duhovnom iskustvu na Svetoj gori Atonskoj, koje ga je osposobilo za pastirsku službu. Za tešku službu prvog srpskog arhijepiskopa koji je imao dužnost da ustroji samostalnu Žičku arhijepiskopiju, autokefalnu srpsku pravoslavnu crkvu. I kao što se na Svetoj gori podvizavao i služio Bogu, svega sebe posvećujući Bogu i molitvi, duhovnosti, tako je kao prvi arhijepiskop i arhipastir duhovno napasao, prosvećivao, hranio, oplemenjivao svoj narod, da se potpuno s njime sjedinio. Svoj narod je preporodio Duhom Svetim, Božjom milošću i Božjom svjetlošću, božanskim ljepotama, kako to njegovi životopisci govore, i uveo naš srpski rod u zajednicu prosvećenih evropskih naroda sa punim dostojanstvom i u zajednicu svetih Božih crkava. Njegovo osnivanje Žičke arhijepiskopije i dobijanje autokefalnosti zapravo suštinski nije bilo odvajanje od bilo koga, nego stupanje u zajednicu sa ostalim pravoslavnim crkvama u punom dostojanstvu, priznat on kao arhijepiskop od svih, veoma uvažen i poštovan, kao ravnoapostolni srpski prosvetitelj, vaseljenskog duha i širine, a time i njegov narod priznat i poštovan preko njega od svih. I tako je do dana današnjega. On se sjedinio sa svojim rodom, ušao u dušu svoga naroda. A kada su njegove sve te mošti spaljene, to se pokazalo da je to bila nova žrtva Svetoga Save, da se on sjedini sa svima, naročito sa onima koji stradaju, čiji se domovi pale, što i danas vidimo, da se događa na Kosovu i Metohiji, sa progonjenima i streljanima i ubijanima i ponižavanima. Tako da vjerujemo u njegovo nebesko zastupništvo, da će i u ove naše dane zaštititi, kao i ranije što je štitio svoj rod, naročito na Kosovu i Metohiji, i da će Duhom Svetim nadahnuti naš cijeli srpski pravoslavni narod, da se objedini i da iznese i ova iskušenja koja nas snalaze po srpskim zemljama, da sva ta iskušenja prebrodimo i da se još više proslavi i naša vjera i da se još jednom pokaže prisustvo Svetoga Save u svome narodu, koga on s nebeskih visina napasa i miluje i Božju milost izliva na njega. Kao što je sišao s neba u naše dane i predvodio naše veličanstvene litije i doveo nas u mirnu luku, te smo zaštitili svoje svetinje, svoje ime, svoju istoriju i svoj identitet. Zato, pošto smo danas proslavili Svetoga Savu, na svetim bogosluženjima imamo mnogo razloga da ga i na ovakvim duhovnim svečanostima proslavimo i da čujemo riječi naših najmudrijih glava i najljepšu muziku i pjesmu i igru, jer na takav način naš rod izražava i blagodarnost Bogu koji ga miluje i Svetome Savi koji ga i dalje duhovno rukovodi. Hvala vam na pažnji i još jednom srećan vam praznik. Hvala vam, visoko preosvećeni mitropolite, na pastirskoj riči. A sada pozivamo našeg gosta, doktora Aleksandra Jerkova sa Filološkog fakulteta u Beogradu. Velika nam je čast što je večeras ovdje sa nama da nas obogati slovom Svetosavske besjede. Visoko preosvećeni, časni oci, rukovodioci ovog grada i ove opštine, dragi prijatelji, braćo i sestre, hrišćani, Srbi, građani. Velika mi je čast večeras pripala sa nedovoljnim zaslugama za tako nešto. Jedva se usuđujem i vama da se obratim i pred vama da govorim, još sa mišlju da treba da se obratim Svetom Savi. Jedva dolazim do reči, a znate me, dragi Budvani, da mi reči ne nedostaju inače. Stid me da nisam bolji i da ne mogu da stanem bolji i vredniji pred vas i pred njega, jer ako ima išta od ovoga sveta i od naše prošlosti, od istorije, od veličine, od zanosa, od imena kojem pripadamo, ako ima išta što smo ostavili u lepoti svetskog postojanja za sva vremena svima, onda se to najviše i najbolje može oličiti likom, delom, uspomenom i stignućem Svetog Save. Ja stojim zadivljen pred tim, ovakav, slab i nedostojan, i stideći se i mislići na ono što sve mi treba da uradimo i čemu nismo dolični, gledam šta je on u onim vremenima i ono doba mogao da postigne. Renesansa je otkrila ideal renesansnog čoveka, pa mu se divimo, koji je umeo i svašta mogao. A pogledajte Svetog Savu. Kako, koliko i u kojoj meri i koliko veka rano je ovaj fantastičan lik srpskosti koja će tek nastati nadilazi jedan takav ideal koji nam je ostao u posljednjih 500 godina. Viši je, vredniji i lepši čin postignuća koji je on ostavio za sobom. Ne bi se dalo sve ni nabrojati. Učimo mi to u školama nedovoljno, živimo svojim životima i ne vidimo u dovoljnoj meri, a bilo bi dovoljno samo jednu po jednu stvar navoditi pa da vidite šta se sve tu postiglo. Ono što je od svega toga nama naravno važnije jeste da nas ne bi uopšte bilo bez toga i takve ideje. To sve druge koji nisu mi ponekad muči. To je teret sa kojim treba izaći na svet da to sačuvamo i da zadržimo. Šta ja u tome vidim? Uz svu skromnost, koju nisam licemerno pred vama večeras ne da pokažem, uz svu skromnost ja u tome vidim jedan uzvišeni ideal da zbilje pronađemo ono što čoveka čini čovekom. Vidim u tome filozofiju hrišćanstva u njenom najvišem ostvarenju, u istorijskoj realizaciji. Vidim u tome identitet za koji smo se i za koji ste se, posebno vi, posljednje vreme, toliko i tako naporno borili. I ništa nije gotovo, dragi moji prijatelji Budvani. Ništa nije gotovo ni izdaleka. Naprotiv. Teške bitke, teška postradanja, teški gubici, plašim se da su još uvek pred nama. Možda i u ovom času, i juče, i sutra. I budite spremni za njih snagom svojeg uverenja i svoga podviga. Mnogo mi je dobra Budva učinila za ovo već sad puno godina što smo tu. Od predškolskog uzrasta do nekakvog svog mladićstva sam skoro dorastao u Budvi. Ćerka mi je u Budvi prohodala. Divne smo dane proveli, lepe trenutke, o književnosti smo govorili, svuda se susretali, besedili, trpili i kad nas nisu ovde baš gledali svi svuda. Ne budimo ljuti ni na sebe, što nismo bili bolji, ne budimo ljuti ni na druge koji su nas izneveravali u tim godinama više no što se mora. Ne može se baš sve ni zaboraviti ni oprostiti. Ali ne budimo ljuti. Radujmo se u tome da smo večeras mogli da dođemo ovde, da dišemo malo bolje i slobodnije i proširimo sve što ovde stoji. Kad kažem dišemo, a vratit ću se još na nešto, dopustite mi jedan mali dodatak kako vidimo ovu stvar. Strašan je bio to trenutak za našu istoriju i za nas kad smo tako bili i faktički i simbolički kažnjeni da budu spaljene mošti Svetog Save. A vidite, moj um, dirigovan mišlju kraja 20. veka i početkom 21. veka, ne može da se smiri dok ne nađe nešto dobro čak i u tom najvećem zamislivom zlu. I evo što sam domislio. Nisu baš Turci ostavili pečat najboljeg uma i veličine pamćenja da se danas, kad kažete Turci u ovom istorijskom razdoblju u kojem govorimo, čovjek prvo pomisli kakva je veličanstvena promišljenost. Možda tad nisu mogli ni da znaju. Ali kako znamo, da kažemo i nešto materijalno i od ovoga sveta, da materija ne nestaje, tako oni nisu ni mogli da spale stvarni zemni ostatak Svetog Save, nego samo da ga raseju u vazduh. Da nam pruže priliku da možda, izvinite što sam na trenutak pretenciozan, svako od nas u najsrećnijem trenutku tvog života možda udahne jednu česticu tog čudesnog dima što se podigao u Beogradu. E, sa tom mišlju da u svakom trenutku, u svakom času kad dišete, može se dogoditi da ste došli u dodir sa samim Svetim Savom. Ja vas vidim, dragi moji Budvani, u ovom trenu kad ste mi učinili veću čast nego što mi je dolikuje da vam se obratim, kako tragate za svojom vrlinom, za sobom, za onim sa čime jedino možete da izdržite i vi i ja, ovaj trenutak i sve što stoji pred nama. A mene ste pozvali kao profesora književnosti 20. veka i čoveka zaljubljenog u Budvu, u Crnu Goru, kad je Crna Gora srpska kakva jedina može da bude, zaljubljenog u to da budemo normalni, da ste svi Crnogorci i samim tim Srbi. Kako drugačije? Mene ste pozvali kao profesora književnosti da ja onda moram da kažem nešto i o književnosti. Jer pogledajte, ima stvari na kojima se može vidjeti nešto što, ako mi dopustite da kažem večeras s vama, niko drugi nema. Ne što niko drugi nema svece, što niko drugi nema velike ljude svoje istorije i ne možete meriti tu vrstu veličine. Ima u istoriji na drugim mestima koje su zavisi iz nje. Ali niko nema da su ti ljudi bili još i pisci. Sveti Sava zasnovao srpsku književnost. Zasnovao naš identitet, naš duh, našu duševnost u državi koju gradimo, bratstvo, bliskost, da pomiri, da nas okupi, sve. Državnost, diplomatiju, zakonitost, sve. A zasnovao i književnost. I ne samo što je on zasnovao, nego kakav je to pisac. Dopustite mi da podelim sa vama jednu uspomenu sopstvenog života. Pre tačno 40 godina sam spremao ispiti srednjevekovne književnosti. Počitao šta sam stigao ko lud uvek, šta ćete, takav život, fah idiot, neko bi rekao. Ali nisam čitao sva žitija, još sam bio klinac, ni 20 godina nisam imao. I čitam žitija jedne jeseni i odjedno mi se čini da ništa na svetu nije bolje od te literature, a neki od vas koji me slušaju često znaju da sam ja čovjek postmoderne, savremenog senzibiliteta, dekonstrukcije, poststrukturalizma. Kako ću ja u srednji vek i šta ću ja u srednji vek? U srednjem veku sve što sam ikada vidio u književnosti već piše u tim žitijima. I šta mi se desi? Da te zime odem sa nekom studentskom delegacijom u Kuvajt, u Kuvajtu pusak, pesak, pustinja, ničeg nema, živoga, čudite se gde ste uopšte došli, što radite ljudi tu. Miriše neke čudno đubrivo kojim oni zasipaju tu pustinju da bi kakvog ploda dala. I između tih mirisa i senzacije i svega toga u mojoj načitanosti srednjevekovnom književnošću toga vremena počne da mi se u sred pustinje priviđa lik Svetog Save. Meni koji nisam čovek vere, religije i duboke posvećenosti crkvi. Možete li misliti kakav je to svetac kad je on na moju nedostojnost studentsku stigao da baci jedan sićušni pogled, da me nadahne, da mi pruži priliku, da sa tim i tako obodren idem kroz književnost, tragam za njom i mislim to je moje poslušanje da pokušam da ovome svetu, koliko najbolje znam i umem predočim šta se srpske književnosti dogodilo. Da od Svetog Save do Gorana Petrovića koji je napisao roman u kojem blista lik Svetog Save, srpska književnost ostvari takvu vrstu imaginacije i dostigne takav nivo koji skoro da u ničemu drugome nema. Ponekad u sportu, ponekad u istoriji, u strašnim pogibijama i našim uzvisenjima. Ali u književnosti od Svetoga Save do dva najveća pisca 20. veka, ne samo oni, i drugi su veliki, ali dva najveća pisca 20. veka koji stvorili lik Svetog Save za sva vremena, kao što su inače Nevernik, Nekrst, Komunjara, kako hoćete, Vasko Popa i Goran Petrović. Kad je u duši Vaska Pope progovorio Sveti Sava, kolika je njegova moć da nam oprosti na naše nedostojnosti, naše nedostatke i naše slabosti. Koliko je snage u tom i takvom duhovnom nadahnuću da ono progovori u stihovima, najboljim stihovima koji se mogu napisati. Tako se u ovom velikom rasponu pred svima nama ostvario, obistinio, veličanstveno realizovao jedan modalitet u kom modalitetu možemo možda jedino da se sretnemo sa sopstvenom veličinom. I tamo gde smo je mogli imati, pa nismo, tamo gde smo imali, pa smo izgubili, i tamo gde treba da imamo, a ne znamo hoćemo li postići. Sa tom veličinom se, kao autentičnosti susreta sa najboljim što nama postoji, vidimo u ovom velikom rasponu, u svetosavskom idealu, u svetosavskom zasnivanju naših sopstvenih identiteta i naših osjećanja. U velikom rasponu od Svetog Save do Kosovskog Zaveta, u velikom istorijskom luku, od prvog srpskog ustanka do proboja Solunskog fronta, u našem postradanju od marsijskog atentata pa do naših dana, u tim i takvim rasponima nešto nas mora održati i očuvati, mogu nas održati uspomene na najvrednije što smo imali koje su delatne, koje nisu samo istorija, nego su stvarnost i može nas na neki način očuvati, dopustite mi da budem neskroman u ime srpske književnosti, može nas očuvati velika srpska književnost. U Svetog Savu može da stane samo velika srpska književnost, ja nažalost ni izdaleka, ali mogu da budem kakav takav tumač te književnosti i da tražim za nju da ona odjekuje moćno i snažno onako kako je u njoj naš identitet zapisan i sačuvan. Srećan nam praznik, hvala vam svima što ste mi večeras ovo pričinili i ostavite me dok smo na ovom svetu da budem pomalo i budvanin. Ni u djelima, ni u mislima Sveti Sava nema ničeg nejasnog i mračnog. Svoj život on je proveo u mjestima koja su uvijek bila u prirodi vanredno lijepa. Za prvih monaških godina u Vatopedu od jutra do večer je imao pred očima more sa ostrvima u daljini, i to isto toplo more, ta ista nestvarna ostrva na pučini, te široke vidike u svjetlosti gledao je i iz svoje ćelije i sa svoga pirga u Hilandaru. Zar je Sveti Sava mogao u svojoj zemlji naći ljepši kraj od Boke i u njoj ljepše mjesto od Prevlake? Nije slučajno, niti samo zbog geopolitičkih razloga, baš tu uspostavio jednu od najvažnijih i prvu u Zeti pravoslavnu episkopiju. Sveti Sava je Boki pružio bezgraničnu ljubav, a Boka mu je istom mjerom i uzvratila, o čemu govori obilje narodnog predanja, mjesta koja nose njegovo ime, legende, priče, pjesme i himne. I nije slučajno baš ovdje u Boki nastala prva himna Svetom Savi, koju je po tekstu prote Jovana Sundečića komponovao Giovanni Salgeti, a večeras će za nas izvesti hor Sveti Jevstatije Prevlački iz Budve. Koliko je Sveti Sava bio vezan za more, vidi se i po tome koliko je morem plovio ondašnjim sporim jedrenjacima i koliko je primorskih gradova posjetio, ne žaleći ni truda ni vremena. I tako praćen od sve djece svojega otačastva, od episkopa i igumana sa mnogim žalosnim suzama i dođe u državu svoju, mjesto zvano Stari Grad, to jest Budva, koji je bio ukraj mora, jer otude je htio ukrcati se na lađu i ploviti morskom pučinom u pristanište koje je želio, kuda će ga uputiti Bog. I tu ostade malo dana dok mu ne dođe lađa i vidjevši da mu je sve spremljeno i ustavši krene ka moru. Vidjeli smo crkvicu Svetog Save osvećenog koja stoji ovdje u našem Starom Gradu, svakodnevno nas sjećajući na susret Svetog Save sa svojim velikim kapadokijskim i jerusalimskim imenjakom i na ispunjenje onoga što je on svojim duhovnim očima vidio. Čuli smo također dio iz žitija Svetog Save, na koji nas je podsjetio Momčilo Đurić, polaznik škole vjeronauke, što nam daje nadu da djeca Budve ne zaboravljaju svoje duhovne korijene. I za njih se, Bože, molim, daj im, Bože, snage nove, da obnove crkvu srpsku, tvoju slavu na vekove. Ovo su riječi pjesnika Jovana Zmaja. A mi ćemo čuti šta u slavu našeg prvog srpskog prosvjetitelja i učitelja imaju da kažu Iva, Mateo, Anastasija, Isidora, Kristina, Lazar, Katarina, Dunja i Ksenija, đaci škola vjeronauke pri hramovima u budvanskom namjesništvu. Nakon njih čućemo naše drage gosti iz Podgorice, dječji crkveni hor Zlatica pri hramu Svetog Arhangela Mihajla u Doljanima, predvođeni horovođom Biljanom Tapušković i uz pratnju svog vjeroučitelja, protojereja Stavrofora Branka Tapuškovića. Pozdravimo ih jednim velikim aplauzom. Tovarom blaga s nemanjenog rasa pošao je pastir s bradom do pasa. Zastoje u gori kraj studan vode da otpeva Bogu i da krst pobode. Sa visova onih mermer da se skida i na ovom mjestu crkva da se zida. I kada jeknu zvono na novome hramu, Sava prođe dalje ko sunce kroz tamu, kroz sebarsko selo, kroz koje je greo, on nijednog đaka s knjigom nije sreo, sa visova onih mermer da se skida i u selu ovom škola da se zida. I caričin biser i carevo zlato, sve je carsko sebru za kap znoja dato, i kad diže lavre sin predaka slavi, od Atonskih gora do Panonskih ravni, on umorne ruke preko grudi sklopi i s blaženstvom umre na Hristovoj stopi. Na beskrajnom putu vekovi se nižu, smrtni ljudi gaze, a besmrtni dižu. I kad Sinan vide kraj Savinog groba, sa krstom o vratu potučenog groba, on Savine kosti izgore na žaru, a iz praha niče crkva na vračaru. Sveti Save je bio prosvetitelj, prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste, ti si u pravu, zato i slavimo Svetoga Savu. Sveti Save je bio učen i smeran, plemenit i fin. Jeste, i ti si u pravu, zato i slavimo Svetoga Savu. On je otvarao zaključane dveri, budio nadu i krotio zveri. Jeste, i ti si u pravu, zato i slavimo Svetoga Savu. On je podizao manastire svete, srpski se rod njime diči. Ali pre toga bio je samo dete koje možda baš na tebe liči. Sava, mudra glava. naše brige. Pravda srpska poče slava, proslavi nas Sveti Sava. Sveti Savo, mudra glavo, ti nam kaži šta je zdravo, šta je dobro i šta važi za nas decu. Ti nam kaži Sveti Savo. Možemo zahvaliti Svetom Savi, rekla su nam djeca, a naš glumac Pavle Ilić će nam govoriti stihove velikih srpskih pjesnika koji su Svetom Savi zahvalili pjesmom, perom, a i dušom cijelom. Prva pjesma nosi naziv Plač Svetog Save, u kojoj pjesnik Đorđe Sladoje duboko i istinito opisuje čitavu mučnu istoriju našeg naroda i Svetog Savu koji bdi nad nama i kada mu okrenemo leđa. Druga pjesma nosi naziv Suzna molitva, koju je napisao veliki pjesnik, također naš savremenik Rajko Petrov Nogo, koji je nedavno usnuo Gospodu i ostavio nam bescijen blago u koje ćemo iznova i iznova uranjati i kojim ćemo se krijepiti dokle god postojimo. Dobroveče i pomaže Bog i srećan vam praznik svima. Prva pjesma se zove Plač Svetog Save, Đorđe Sladoje. Bog mi je svedok da sam učio Srbe svemu što čuh sa gore Maslinove. Velmože, sebre i đake golotrbe, ali ne znam gde je koren nesreće ove. Učio da drže knjigu, kandilo i ralo, išao u lov s njima na radost u trobiju, sočiju krv i tminu, sa duše skido salo, strepeć da se u šumi zbog plena ne pobio. zborih o slozi, a vidim još se dele, i urodivo, i samo progone sve ljuće. Divlja im srca, krotki vuci i pčele, u crku svrate, kad više ne znaju kuće. Jesam li grešan što sam ih iskušavao? Dok mirih braću u nedra skriše nože, pred bleskom krsta šmugnu prepreden đavo u đačku torbu od mlade vučije kože. Bog mi je jemac da sam ih učio svačem što saznak u ćeliji na hodoščašću, u lovu. Ako u crku svratiš, čućeš kako plačem za decom koja me opet slave u rovu. Druga pjesma je pjesma Rajka Petrova Noga i zove se Suzna molitva. Izbliza smo se gledali Vuk i ja. Dva tužna sužnja, dva rođaka retka. A ne znado smo ko u kom robija, ni šta od čega razdvaja rešetka. Uz begu koji još zovu Srbija. Tu gde se zgara vatra svračara i sriče tvrda azbuka vučija. Ako si onaj od koga sve poče, na čije oči naša tuga sija i stid i jarost utrojenog pretka, senko u temelj živa uzidana, nerazlučena s nama od početka, suzna molitvo svoga oca, oče, izvedi krotki čopor iz zindana da pod lipama liturgija počne. U stjenovitom gradiću Sveti Stefan, licem na dan prvog srpskog arhijepiskopa i prosvjetitelja Svetitelja Save, a godine 1823. otvori oči i ugleda svijeta čovjek visokog stasa, svjetlog obraza, trezvenog uma, bistrog razuma, čudnog oka, zgodnog pogleda, razgovora i tvora, plemenitog, iskrenog srca, dobre pobožne duše, i mitropolit viteške i junačke naše dične Crne Gore imenom Vissarion Ljubiša. Vissarion Ljubiša je jedan od onih koji su se u svom životu i djelanju najviše upodobili ravnoapostolnom Savi. Mitropolit Vissarion u svom vremenu diše i djela Savinim prosvjetiteljstvom. Predaje vjeronauku na Cetinju, postaje profesor, a potom i rektor Cetinske bogoslovije Svetog Petra Cetinskog i na kraju prvi ministar prosvjete u Knjaževini Crnoj Gori. Vissarion se ističe i Savinom čovjekoljubivošću, odnosno dobrotvornim radom. Član je odbora za stradajuće Hercegovce iz rata sa Turcima i imenovan je za glavnog vojnog sveštenika, a postaje i prvi predsjednik Crnogorskog društva Crvenog krsta. Vissarion je bio veoma obdaren Savinim organizatorskim umijećem. Uspješno je vodio kao iguman moračku, ostrošku i cetinsku obitelj, a kao arhijerej za vrlo kratko vrijeme revnosno uređuje, popravlja i usavršava crkveni život i crkvenu organizaciju eparhije Zahumsko-Raške, a onda i mitropolije Crnogorske. Večeras su ovdje sa nama djeca Svetog Save, đaci mitropolita Vissariona, maturanti bogoslovije Svetog Petra Cetinskog, Veljko Simović i Stefan Petrović, koji će nam prenijeti odlomak iz jedne od poučnih besjeda mitropolita Vissariona. Ljubezni hristijani, vidjeći da se veći dio naroda u bogohranimoj našoj arhidijecezi udalji od glavne Božje zapovjedi i da nema prave hrišćanske ljubavi u narodu, nego je zavladala među narodom zavist, mrzost, halavost i drugi različiti grijehovi koji ne samo što ubijaju dušu, gubeći joj vječno blaženstvo, nego i na ovom svijetu više puta Bog kazni narod zbog ovih grijehova sa glađu, bolestima i drugijema različijima kaznama. Da bi se ove kazne od naroda našega uklonile, to podižemo naš arhipastirski glas i pozivamo sve vas uopšte i svakoga ponaosob da se obratite Bogu i da strah Božji uselite u srca vaša. Ljubezni hristijani, ako imamo i najveću vjeru da sa ovo možemo i velika brda pokretati, a nemamo ljubavi prema bližnjemu, ta nam vjera ne pomaže na spasenje. Ljubav je, po riječima samoga Spasitelja, najveća vrlina svakojega čovjeka, a osobito hristijanina. Premda i samo čovječanstvo zahtijeva uzajamnu međusobnu ljubav, no hristijanska je ljubav najsavršenija, jer ona uči nas da ljubimo i naše neprijatelje. Isus Hristos, Spasitelj, nam govori: ljubite vragi vašija. U ovoj zapovjedi sastoji se savršenstvo čovjeka hristijanina nad nehristijaninom. Jerbo i nevjernici ljube svoje prijatelje, ali hristijanin koji se drži spasitelne nauke Hristove dužan je ljubiti i neprijatelje. Nekim hristijanima čini se da ne mogu ljubiti neprijatelje svoje. Zato je nužno znati u čemu se prava hrišćanska ljubav sastoji. Ova hrišćanska ljubav sastoji se najviše u opraštanju uvreda i napasti našim bližnjima. Poznato je svakome hrišćaninu da je Hristos opraštao i onima koji su ga mučili i na krst raspeli, a molio se da im i njegov Otac nebesni oprosti. Iz ovih do sada kazanih riječi Božjih vidite da najviše Bog od vas ište da se ljudi među sobom ljube, čineći dobro jedan drugome i opraštajući uvrede i bijede kad ove jedan drugom učinimo. I da činimo dobro i samijema neprijateljima, jer je ovo ona najsavršenija i najviša dobrodjetelj čovjeka hrišćanina, kojom može čovjek i od najljućega neprijatelja učiniti sebi dobra prijatelja. Čuli smo opomenjuće riječi mitropolita Vissariona, koje nas i danas podsjećaju šta je suština našeg hrišćanskog zvanja za koje se borio Sveti Sava. Sava nam je ostavio i zavjet iz koga proističe i opredjeljenje našeg naroda za Carstvo nebesko. A razmišljanje jedne mlade djevojke našeg doba, koje je dokaz da su djeca ovog vijeka dostojna istorije naše, kako kaže pjesnik, prenijeće nam svojim glasom Milica Radović. Nakon nje čućemo šta imaju da nam poruče naši najmlađi polaznici škole vjeronauke. na dan Svetog Save, kad ga Srbi svuda slave, da Gospodu zavje damo, da mu tvrdo obećamo. Ići ćemo putem slave, starim putem Svetog Save. Živećemo mi u slozi, o Gospode ti pomozi. Kao što se Sveti Sava otisnuo na put u svetu zemlju sa ovog budvanskog kamena i time donio blagoslov našem gradu i narodu, tako je i sveti knez Lazar, baš iz ovih krajeva iz Grblja, pošao na svoj blagosloveni svetosavski put i sve nas po promislu Božjem poveo ka Kosovu i Carstvu nebeskome. Hvala Milici i hvala Bogdanu i Dušanu koji su nas podsjetili ko smo, čiji smo i čiji zavjet i amanet nosimo u sebi. Iz mučeničke Republike Srpske, čije je krsno ime sveti prvomučenik i arhidžakon Stefan, slava svetorodne loze Nemanjića, iz Republike Srpske, koja je dokaz da za junake uvijek ima nade, dolazi nam Kristina Ivanović Mlinar. Ona će nam otpjevati pjesmu Zavjet, koja iz glave cijela srpskog naroda govori da ćemo zauvijek ostati sa braćom i sestrama. Kristina, dobrodošla među svoje. Recite koja je to naša istorijska vrijednost, a da posredno ili neposredno ne vodi od Svetoga Save, pita nas Sveti Justin Ćelijski. A šta su epske pjesme nego naše Svetosavsko evanđelje? Zvuk gusala i glas guslara prenosio je, a i dalje prenosi ovo narodno evanđelje iz jednog srpskog pokoljenja u drugo. Šta je drugo razgovor između sina Marka i majke Jevrosime, nego razgovor svih nas sa Svetim Savom. Ima uši da čuje, neka čuje. Babo i stričevi su slušali Marka, ali ga nisu čuli, jer otvrdnu srce njihovo i odbijaju da vide istinu. Zaslijepljen željom za vlašću, kralj Vukašin gubi razum i spreman je da digne ruku i na svoga rođenog sina. Kad to začu Vukašine kralju, ona poskoči sa zemlje na noge, pa potrebe svoju sablju zlatu, da ubode svoga sina Marka. Bježi Marko ispred roditelja, jer se njemu vrate ne pristaje sa svojim. She su tri put kola sastavili. Oko bijele crkve samodreže, gotovo nam ješe sustigao. A iza crkve nešto progovara. Bježu crkvu Kraljeviću Marko. To nas Sveti Sava opominje šta je jedini spas i gdje je jedini život i gdje smo jedino i pravi hrišćani i pravi Srbi. Da jedino zajednicom u Hristu i svetim pričešćem gradimo svoj svetosavski identitet. Hvala guslaru Milanu Markoviću što je došao iz Nemanjićkih pljevalja da nas svojim glasom i gudalom poduči, ukrijepi i ohrabri večeras. Zna duša narodit Srpka, zna dojiti Obiliće. Ukazuje nam na veličinu i ulogu srpske majke Njegoš, ali i mnogi drugi velikani. U najtežim trenucima tu je uvijek majka, a ljubav i snagu srpska majka poput majke Jevrosime crpi iz vjere pravoslavne i svetosavskog blagoslova. Dvije pjesme velikih pjesnika Jovana Jovanovića Zmaja i Alekse Šantića nose isti naslov – Pred ikonom Svetog Save. Prvu ćemo čuti ovdje, Pred ikonom Svetog Save, od Kristine Ivanović Mlinar, a drugu će nam govoriti Kalina Pejović, Jovana Cerović i Momčilo Đurić, polaznici škola vjeronauke. Bolna leži dobra majka, ne silazi s odra svoga. Udovica i deca ima, jedno manje od drugoga. Mrak bi bio, ali nije, bolesnici više glave. Svetog Save, ko bi znao misli njene, ko bi znao njene muke. Najstariji sinak priđe i letne joj ljubi ruke. Ti poljubci daše snagu, daho mlade duše zdrave. Majka diše ruku nagu ka ikoni Svetog Save. Znaš li šta bi htjela reći, to govori ruka pada. Srce staje, ali još te ima nada. Ima nada u prvenca, da će znati, da će hteti. Razumete, majko draga, i držat ću u pameti. Ćemo im živet miso tvoja. nam obraz neće, ni sto muka, ni sto beda, shvatit ćemo, pamtit ćemo, da smo srpske majke čeda, shvatit ćemo, pamtit ćemo, da smo srpske majke čeda. Na istoku zora plava, prvim zrakom prosijava. Iz ložnice ja ustadoh, pred ikonu divnu stadoh. Svetitelja Save, naše srpske slave. Skrstih moje ruke dvije, mlađano mi srce bije, pa iz čistog osjećaja sa dušom mojom što se spaja. Molitvu sam dao i nju otpevao. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, podari Srbu snage, moći, izbavi ga crne noći, nek mu sunce sja, molim ti se ja. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, bratstva mržnju, opačinu, sori stvori u prašinu, nekih ljubav vodi, nek se sloga rodi. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, nek se bratske duše spletu, pa nek dižu školu svetu, rad, porod. Oj ti srpski svetitelju, ispuni mi mladu želju, ukrijepi me silo mlada, daj mi volje, daj mi nada, srcu svježi žar, pregnuće i mar. Hvala Kristina i hvala djeco što ste nas podsjetili kome treba da se obraćamo i molimo i koji je to jedini put koji nas vodi u život. A hvala i svima vama koji ste došli i svojim prisustvom uveličali naše večerašnje sabranje. Blagodarimo opštini Budva i turističkoj organizaciji grada Budve na velikoj pomoći u organizaciji ove saborne svetkovine. Po blagoslovu našeg mitropolita, ove godine na Svetosavskim akademijama prikupljamo prilog za Ukrajinsku pravoslavnu crkvu, za humanitarni fond predstojatelja mitropolita Kijevskog i sve Ukrajine Onufrija, koji u ovo vrijeme trpi mnoga gonjenja i nepravde. Pozivamo sve da podrže ovu akciju i da ostave u skladu sa svojim mogućnostima prilog u kutiju koja se nalazi na izlazu iz ove sale. Sada pozivamo sve učesnike da se okupe i da svi saborno uskliknemo s ljubavlju našem svetitelju Savi.